Dakle, ono što smo mi htjeli napraviti u komori je jedno okruženje, odnosno jednu logističku potporu gdje bi uključili razne institucije sa razine države, sa razine grada, ali isto tako i udruženja poput Hrvatskog udruženja inovatora, Gradskog zagrebačkog udruženja inovatora i tako dalje. I onda je nešto što je se smatralo samo tehnologijom, nekakvim inženjerskim radom dovesti do, znači, nekakve kompleksne informacijske sustave, dovesti do razine i nekakvih, ajmo reći, kreativnih ideja. A radi se o tome da 2000. godine nije bilo baš niti izvora i financiranja, niti puno institucija. Tehnološki park Zagreb tada je bio jedna od vrlo rijetkih institucija koje su se bavile visokom tehnologijom, inkubiranjem u visokoj tehnologiji, ali ne samo to, nego ono što bi ja htio isto zahvaliti mentorima, mentorskim tvrtkama koji su nas dočekali tamo, pa većina vas će se i prepoznati, znači Alpro, kolega Viduka, ne znam, Veski, kolega Orešković, koji su recimo, baš me onih 13 mjeseci kad smo prvu našu investiciju gdje smo dobili zapravo kredit, tada vrlo niskih 8% kamata za komercijalizaciju inovacije i gdje smo među 2000 tvrtke bili jedna od dvije tvrtke koja je bila spremna dati hipoteku, znači u to vrijeme naravno hipoteku mojih roditelja, znate ono only fools and friends, jeli? Dakle, ili family naravno, koji su založili svoj stan, dakle svoju egzistenciju i kladili se zajedno sa mnom da ćemo uspjeti u tome. A razvoj je, nažalost, u R&D-u, znači Research and Development, u ovom dijelu, znači visoke informatičke tehnologije, vrlo skup. On se ne odnosi na materijalno i to smo dugi niz godina, pa i dan danas teško objašnjavamo da je naše intelektualno vlasništvo, znači, isto tako vrijedno kao i nešto što čvrsto možemo pokazati, opipati, pa se koristimo raznim metodama kako da to prezentiramo potencijalnim kupcima ili investitorima. Danas je situacija puno drugačija. Evo, ovo je isto konkretni primjer koji smo zajedno kroz institucionalnu, znači, podršku, šta kroz BICRO, znači spomenuti proof of concept projekt koji je kolega Frane Šesnić, znači, baš spomenuo u jednoj od prethodnih sesija. I ono što je bitno, taj proof of concept, znači, projekt je omogućio nešto što je, znači, bilo dugo godina nedostupno. Znam to zato što sam u informatici od početka još svojih srednjoškolskih dana od 90. godina, kada je pristup financijama ne samo, znači, startup tvrtkama, nego i tvrtkama koji su takozvane zrele tvrtke, a većina vam je tvrtki u IT-u malih, znači u prosjeku je to negdje 30-40 zaposlenih. Najveća tvrtka u Hrvatskoj ima informatička koja se bavi samo razvojem je 350 zaposlenih. Dakle, vrlo male u nekakvim svjetskim, a čak i možda i lokalnim razmjerima. A ono što je kreativno, ako se pitate, u čitavoj toj priči, je nešto što nas je i sam naš veliki partner Microsoft prepoznao ovdje u regiji sa rješenjem koje koristi njihovu tehnologiju, znači onaj hardware, a radi se o Microsoft Kinectu, tridimenzionalnom senzoru za prepoznavanje pokreta, gdje smo mi, znači, tehnologiju koju tek u povoju, a radi se takozvani natural user interface, odnosno upravljanje korisničkim sučeljem sa pokretom, gestama, tijelom i tako dalje, koji omogućava komunikaciju između ljudi i računala. Znači, razvijamo jedan univerzalni model koji će na bazi našeg prototipa koji sada radimo, dakle, možda jednog dana omogućiti da se zamijene tipkovnica, miš i onaj touch, odnosno pritisak na ekran.